Znam da vas maltretiramo malo i da smo se svi zaredali, ali situacija je sve samo neredovna i sve samo ne obična. Danas su objavljeni neki dokumenti koji pokazuju s jedne strane da je vlada, Filipović i Plenković, da su lagali, a s druge strane da je uprava HEP-a bila potpuno svjesna da nastaje ogromna šteta, da nastaje ogroman rizik i mislila je da je dovoljno poslati jedan dokumentić i završiti ga s pečatom. Dakle, potpuno je jasno da je od 31.3. ove godine i upravi HEP-a i Filipoviću i Plenkoviću bilo potpuno bjelodano da će se dogoditi situacija da se viškovi plina moraju prodavati po besramno niskim cijenama, da će se neko time okoristiti, a da će štetu koja nastaje za HEP morati platiti hrvatski građani, koji već sada svojim novcem dokapitaliziraju HEP. E sada, ajmo se vratiti malo. Ivo Sanader, plinski biznis, MOL, cijenu danas plaćaju hrvatski građani. Karamarko, muljanje sa plinom i naftom, cijenu plaćaju hrvatski građani. Afera INA, u 8. mjesecu prošle godine, cijenu plaćaju hrvatski građani. I sada HEP. I znate koja je poveznica svega toga? Tri slova. HDZ. HDZ. I za vrijeme Sanadera, i za vrijeme Karamarka, i sada, u doba Plenkovića, na potpuno isti način muljaju sa resursima hrvatskih građana koji na kraju moraju plaćati ceh tog muljanja. I nema tu sad isprike da se pod autobus baci Filipović ili Barbarić i da će time ova priča biti gotova. Ne. Riba smrdi od glave. A Filipovića pozivam da napokon smogne hrabrosti i da kaže otvoreno, imenom i prezimenom, koji su to predatori koje je spominjao. Koji su to predatori koji sjede na grbači Hrvatske? Koji su to predatori protiv kojih se on navodno bori? Jer ako je nešto ova afera sada pokazala je da se za interes hrvatskih građana ne bori ni Barbarić, ni Filipović, a boga mi niti Plenković. Dokumenti danas objavljeni pokazuju da su u vladi, u HDZ-u, svi itekako bili svjesni što se događa, kakav rizik, kakva šteta prijeti ovoj zemlji, njenom gospodarstvu i njenom proračunu. I sada pričati da stvari tek treba istražiti je u stvari uvredljivo. Pljuvanje u lice svakom zdravomislećem hrvatskom građaninu. Hvala, ako imate pitanja, tu sam. Jučer smo radili određenu kronologiju koja je sezala do početka 6. mjeseca. Vaš kolega Radić me pitao za to i govorili smo o upozorenju koje je došlo prije 11 dana direktno vladi, o upozorenju koje je HROTE poslao HERI koja je obezglavljena jer se ne želi imenovati čelna osoba te institucije. Sada znamo da se ne vraćamo niti u siječanj, niti u veljaču. Sada znamo i imamo crno na bijelo dopis od 5. travnja. Dakle, svi su znali. Danas lažu. Otvoreno lažu. I misle da smo mi svi glupi. Da ne znamo pročitati jedan dopis na jednoj A4 stranici. Znamo. A izgleda da znaju i u državnom odvjetništvu i sutra će znati i na sudu. Nije teško. Vrlo jednostavno.